Drage članice i dragi članovi našeg sindikata zaposlenika u djelatnosti socijalne skrbi Hrvatske. Dobrodošli u Topusko na 9. skupštinu sindikata. Za početak pogledajte kako je bilo na 8. skupštini održanoj prije 4 godine ovdje, u Topuskom. U nastavku pogledajte izvješće o radu sindikata u razdoblju između dvije skupštine. 2020. godinu obilježila je pandemija COVID-19, koja je značajno utjecala na sve segmente društva, pa tako i na rad sindikata. Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske donio je odluku o uvođenju nužne mjere posebne organizacije ustanova socijalne skrbi za vrijeme proglašenja epidemije COVID-a. Istovremeno Vlada je pripremala zakon o uređenju radnih odnosa u okolnostima proglašene epidemije bolesti COVID-19. Tim zakonom bi se poslodavcima dala mogućnost da putem pravilnika o radu smanje plaće zaposlenicima do minimalne plaće, da jednostrano isključe pojedine odredbe kolektivnih ugovora o materijalnim pravima radnika, da skrate radno vrijeme radniku i na taj način smanje plaću, da isključe odredbe o primjeni povoljnijeg prava za radnika i sl. Koordiniranim aktivnostima sindikata uspjeli smo otkloniti mogućnost donošenja takvog zakona. Početkom travnja Vlada je najavila smanjenje plaća u javnim službama. Uputili smo otvoreno pismo premijeru Plenkoviću u kojem naglašavamo krajnju nekorektnost smanjivanja plaća radnicima u sustavu socijalne skrbi u tijeku rada i izvanrednim okolnostima izazvanih epidemijom COVID-a. Zahtijevamo da se radnici u neposrednom radu sa korisnicima oboljelim od COVID-a posebno nagrade. Uspjeli smo izboriti takozvani COVID dodatak koji je na kraju bio mizeran zbog načina obračuna dodatka od strane poslodavaca koji nije bio u skladu sa dogovorom između sindikata i ministarstva. U rujnu je postignut dogovor sa ministrom Aladrovićem o isplati svih prekovremenih sati nastalih radom u COVID uvjetima. Isplata je uslijedila tijekom iduća 2 mjeseca. Višekratno medijsko istupanje, kako bi senzibilizirali javnost na otežane uvjete rada u skladu sa uputama resornog ministarstva i nacionalnog stožera u domovima socijalne skrbi, nedostatak zaštitne opreme, podkapacitiranost koja za posljedicu ima nadljudske napore u radu u COVID okolnostima te višekratna kritika resornom ministarstvu i vladi, rezultirala je opuštanjem mjera u sustavu. Početkom svibnja započinju pregovori o materijalnim pravima iz temeljnog kolektivnog ugovora, zahtjev Vlade RH usmjeren je na neisplatu božićnice, regresa i jubilarnih nagrada u 2020. godini, te suspenzija osnovice prema kojoj bi plaća trebala rasti 1. lipnja i 1. listopada za po 2%. Sindikat je proveo izjašnjavanje članstva o prijedlozima Vlade. Izjašnjavanje je provedeno u 72% podružnica, u kojima je 87% članova sindikata odbilo prijedlog Vlade. U novom krugu pregovora sindikat je ustrajao na svojim zahtjevima. Zadržana su sva materijalna prava, božićnica, jubilarna nagrada. Odbili smo krokarticu umjesto regresa pa je i regres ostao. U pogledu osnovice, unatoč odbijanju našeg sindikata, preglasani smo minornim postotkom od većine prisutnih sindikata, prvenstveno prosvjetnih, te smo ostali bez ugovorenog povećanja osnovice. Gospodin Aladrović je ministar rada u ovom konkretnom slučaju i on je resorni ministar za vas. On će s vama pregovarati u petak, je li tako? Kad u petak pregovori? Pa recimo to tako da sam u ovom trenutku resorni ministar za
pregovore, ja bih rekao, sa sindikatima. Gospodin Ribić je jedan dio kronologije iznio točno. Ono s čim se ja nikako ne mogu složiti, to je da je vlada prevarila sindikate, odnosno državne i javne službenike. Dakle, mi tu imamo sad jedan pravni proces u kojem zaista ispred vlade ne želim donositi zaključak prije nego što pričekamo jedinstven stav Vrhovnog suda po ovom pitanju. Međutim, ako se vratimo korak unazad, odnosno poziciju vlade sadašnje i vlade Andreja Plenkovića koja je radila u prethodnom mandatu i čiji sam i osobno bio član jedan dio, dakle, mi smo vrlo jasno se odredili prema politici plaća u javnom i državnom sektoru. Plaće su povećane do sada 13,5%. U to nisam uračunao još možebitno povećanje koje smo bili dogovorili prošle godine, ali zbog objektivnih razloga tijekom mjeseca svibnja i tijekom mjeseca lipnja smo dogovarali, odnosno razgovarali o odgodi. Što su sindikati, ja tu moram izraziti jedan respekt prema njima, što su oni prihvatili i sada smo u fazi kada smo otvorili pregovore za sljedeću godinu, dakle razgovaramo o visini osnovice za 2021. godinu i pregovori se nastavljaju u petak. Mi očekujemo da će sve strane biti svjesne situacije, ekonomske situacije u kojoj se nalazimo i u tim pregovorima. Odnosno, dakle, ako gledate sektorski, odnosno ako gledate samo osnovicu koja je definirana kroz temeljni kolektivni ugovor i kolektivni ugovor, ona je do sada 13,5% otprilike, plus još tih eventualnih 4% o kojima sada pregovaramo. Ako gledate Europska unija, onda gospodine Ribiću. Moram do kraja objasniti. Dakle, ako gledate još granske kolektivne ugovore i različite sporazume kojima su se plaće dizale, moramo ih gledati i sektorski. Imate situaciju da povrh tih 13,5% smo imali dodatan sporazum sa visokim obrazovanjem, srednjim i osnovnoškolskim obrazovanjem od dodatnih 6%. Dakle, povrh 13,5%. Imali smo istu situaciju sa državnim službenicima, odnosno sa djelatnicima MUP-a. Sličnu situaciju u još većem rasponu porasta smo imali u domeni socijalne skrbi. Dakle, ako gledate socijalnu skrb, odnosno djelatnike u socijalnoj skrbi koji su zaista bili potplaćeni, imali su niske plaće, što kroz rast osnovice, što kroz rast dodataka i što kroz rast koeficijenata, prosjek plaća je u ove 4,5 godine gotovo 39%. Dakle, prosječna plaća je porasla 39%. Ne pristajemo na odustajanje ugovorenih prava i tražimo selektivni pristup u isplati osnovice te nagradu za radnike u radu sa COVID korisnicima koje se odnosi samo za socijalnu skrb i zdravstvo. Rezultat našeg zahtjeva je isplata božićnice i povišice od 1.1.2021. te donošenje odluke o posebnoj nagradi radnicima u sustavu socijalne skrbi, koji obavljaju poslove vezane za brigu o zdravlju i njegu korisnika oboljelih od COVID-a. Reagiramo na novu odluku vlade o zabrani zapošljavanja u javnim službama. Uspjeli smo izboriti da se sustav socijalne skrbi i zdravstva izdvoji iz te odluke. Aktivnosti sindikata javnih službi vezano uz to što se vlada pojavila kao umješač za 6%. Sa zahtjevom Vrhovnom sudu za revizijom presuda. Zahtijevamo ubrzavanje postupka revizije zbog mogućnosti zastare. 18. prosinca zaprimamo odluku Vrhovnog suda o odbijanju revizije vlade. Nakon sjednice izvršnog odbora od 19. prosinca, pokrećemo postupke pokretanje sporova za naše članove za povrat duga u skladu sa sporazumom o osnovici iz 2009. godine. Tijekom 2020. pokrenut je 381 radni spor. Upućena je 31 prijava o nepravilnostima u radu ustanova socijalne skrbi. Nadležnim tijelima Državnom inspektoratu, pravobraniteljici za osobe s invaliditetom, povjereniku za informiranje i Državnom odvjetništvu. Aktualizirali smo problem skrbništva sa kojim se susreću djelatnici centara za socijalnu skrb. Podnijeli smo ustavnu tužbu u tom predmetu. Aktivnosti sindikata vezane za zaštitu prava radnika u okviru nezakonitih postupanja poslodavaca, mobinga i slično, svakodnevne su aktivnosti koje zbog zaštite osobnih podataka članova i brojnosti nije moguće obuhvatiti ovim izvješćem.
Sudjelovali smo na e-savjetovanjima vezano uz prijedloge izmjena i dopuna Zakona o socijalnoj skrbi i pravilnika o minimalnim uvjetima za pružanje socijalnih usluga. Pokrenuli smo inicijativu za izradu novog pravilnika o minimalnim uvjetima za pružanje socijalnih usluga. Surađujemo sa udrugama koje djeluju u sustavu socijalne skrbi. Obilasci ustanova zbog epidemiološke situacije bili su u smanjenom opsegu. 28. prosinca potres je pogodio Petrinju i Sisak. Istog dana sindikat pokreće humanitarnu akciju prikupljanja pomoći za stradale od potresa. Održani su 12. zimski susreti u Topuskom. Zbog epidemiološke situacije otkazani su sindikalno-sportski susreti u Trogiru. Početak godine obilježen je posljedicama snažnog potresa u Sisačko-moslavačkoj županiji i dijelu Karlovačke županije. Sindikat je obišao naše potresom porušene podružnice. U humanitarnu akciju prikupljanja sredstava uključilo se 130 privatnih osoba, ustanova socijalne skrbi i privatnih firmi. Prikupljeno je 156.213 kuna i 68 lipa. Pomoć je dodijeljena 101 članu iz 9 podružnica sindikata koji su pretrpili štetu izazvanu potresom. Zahvaljujem svima koji su se uključili u akciju Sindikata socijalne skrbi za pomoć stradalima od potresa, koji se dogodio na Baniji, a osjetio se i puno šire. Sindikat je odmah pokrenuo akciju prikupljanja sredstava za pomoć stradalima. Prave razmjere štete vidjeli smo u obilasku Petrinje i Siska i posjete našim članovima, koji su i u tim teškim trenucima za njih nastavili brinuti za korisnike. U razgovorima sa povjerenicima i članovima sindikata, na njihov zahtjev donijeli smo odluku da ćemo prikupljena sredstva podijeliti na način da svaki član sindikata sa pogođenih područja dobije jednak iznos. Još jednom zahvaljujem svim divnim ljudima i firmama koji su sudjelovali u ovoj akciji. Posebno zahvaljujem našim prijateljima Arag iz Slovenije i Visoka škola socijalnog rada iz Srbije koji su pokazali svoje veliko srce i uključili se u našu akciju. Izvršena je analiza stanja u sustavu putem provedene ankete koja je dostavljena svim sindikalnim povjerenicima vezano uz kršenje radnih prava, plaćanje prekovremenog rada u COVID-u, plaćanje noćnog rada, okolnosti zlouporabe slobodnih dana radnika, zaštite zdravlja i sigurnosti radnika, rada u neadekvatnim radnim uvjetima, brojni zahtjevi za korekcijom plaća i sl. Dakle, sustav socijalne skrbi je pokazao izrazitu odgovornost u borbi sa COVID-om u našim ustanovama. Podsjetit ću da su naši zaposlenici u samom početku COVID krize, dakle kada još nije bilo cjepiva, radili na način da su u domovima gdje su smješteni korisnici tijekom nekoliko mjeseci neprekidno provodili po 14 dana u ustanovama, dakle boravili, radili, spavali sa svojim korisnicima i to moram naglasiti u vrlo i nehumanim uvjetima, na madracima, strunjačama, u skladištima, kancelarijama itd. Dakle, ti naši zaposlenici su podnijeli doista veliku odgovornost i pokazali veliku senzibiliziranost za zaštitu zdravlja.
Ono što moram naglasiti da za taj rad, dakle za taj period od nekoliko mjeseci kada zapravo su bili odvojeni po 14 dana tijekom mjeseca, nekoliko mjeseci od svoje djece, od svoje obitelji, nisu niti adekvatno plaćeni bili, niti su bili nagrađeni. Dakle, sjetite se ono odluke vlada kada donosi odluku o nagradi za zaposlenike u sustavu zdravstva i socijalne skrbi. Sramotno je reći da su te nagrade iznosile 100 kuna. Tragičan događaj u Novoj Gradišci potaknuo je niz aktivnosti sindikata, brojni medijski istupi, pravna pomoć članovima zbog učestalih verbalnih i fizičkih napada uzrokovanih medijskim govorom mržnje. Jasno je da bez obzira na sve ekspertize, stručne zaključke, nitko ne može jamčiti da se ovakva tragedija neće ponoviti, odnosno da se ne može dogoditi. To bi bilo besmisleno zapravo. Da, to mi upozoravamo već duže vrijeme da obzirom na uvjete rada koje imamo u našem sustavu da su ovakvi propusti ne samo mogući nego i vjerojatni. U potpunosti podržavam kolegicu koja apostrofira situaciju da se kod nas u sustavu prvo proglasi krivac, a onda se utvrđuju okolnosti. Mislim da je to doista neprofesionalno i da treba prekinuti sa takvom politikom jer se nanosi ogromna šteta našem sustavu. Dakle, sustav socijalne skrbi nakon svakog tragičnog događaja duboko patio. On se osjeća vrlo usamljen, on se osjeća da ga se dovoljno ne razumije, nezaštićen, a povrh svega toga je podložan, kao što smo vidjeli, i javnom linču i govoru mržnje. Dakle, vama treba psihološka pomoć, ne mislim osobno, nego zapravo sustavu u cijelom socijalne skrbi nakon ovakvih događaja. Pa samo ako smijem spomenuti, dakle, prema istraživanju Međunarodnog instituta za znanost i tehnologiju u Manchesteru, dakle, socijalni radnik je na listi treći najstresnijih zanimanja iza zatvorskog čuvara i policajca, tek iza njega su liječnici, medicinske sestre, nastavnici, novinari itd. Dakle, to je jedan zabrinjavajući podatak koji upozorava nadležne institucije da treba itekako voditi brigu o mentalnom zdravlju, a ne još na ovakav način nam zagorčavati život i zapravo nam onemogućavati bilo kakav profesionalni rad i na kraju krajeva takav stres utječe i na kvalitetu usluga prema. Sindikat socijalne skrbi organizira polusatni prosvjed Čujete li našu šutnju? Usprkos pokušaja nekih poslodavaca da otežaju održavanje ili čak zabrane prosvjed, odaziv zaposlenika bio je puno bolji od očekivanog. Znamo kako ih riješiti. Planirate prosvjed, odnosno ukazate o čemu sad govorimo, ali javno, dakle, na ulici. Dakle, ovako, ovo je jedan neobičajan simbolički prosvjed gdje mi po prvi put na naše nezadovoljstvo sustava odgovaramo na šutnju administracije šutnjom. Možda je to jezik koji će naša administracija razumjeti. Dakle, ovo je prvi u nizu prosvjed, dakle u nizu sindikalnih aktivnosti koji će uslijediti u narednom periodu uključujući i štrajk. I mi ćemo prosvjedovati i štrajkati sve dotle, dokle god ne vidimo ozbiljnu namjeru kod resornog ministarstva i papir koji će biti garancija da ćemo mi svoje nagomilane probleme svih ovih godina riješiti. Naš posao podrazumijeva previše papirologije, previše ovlasti. Ono što ljudi ne mogu zamisliti jedan dan socijalnog radnika kada on ima intervenciju i cijelog tima. Znači, nas je premalo. I opet, kad nas je premalo, činimo sve da popunimo i odradimo sve aktivnosti koje nalažu da zaštitimo obitelj, dijete, odraslu osobu, staru i nemoćnu osobu. Znači, dajemo maksimalno sve od sebe, s onim što raspolažemo, čak i više. Zadovoljan možeš otići kući jedino ako si napravio posao kako treba. Nikad danas smo se okupili na prosvjedu šutnje kako bismo izrazili svoje veliko nezadovoljstvo više desetljećnom šutnju državne administracije, odnosno resornog ministarstva na sve probleme sa kojima smo svakodnevno suočeni u našoj praksi i radu u pružanju usluga našim različitim korisničkim skupinama, izuzetno
ranjivim korisničkim skupinama. Prebrojavanje članstva za utvrđivanje reprezentativnosti za temeljni kolektivni ugovor. Naš sindikat je i dalje najveći i najbrojniji sindikat u sustavu socijalne skrbi, te jedan od dva reprezentativna sindikata u sustavu. Sindikat socijalne skrbi i još 10 reprezentativnih sindikata iz ostalih djelatnosti javnih službi započinje nove pregovore za temeljni kolektivni ugovor za javne službe. Ljudi, timovi socijalnih radnika, da ne govorim sad, ne mogu uopće još shvatiti da na svakog socijalnog radnika ide između 300 i 500 slučajeva, to jednostavno ne mogu pojmiti uopće kvantitativno što to znači, dakle, raditi, dakle, da jedna osoba radi na 500 slučajeva, ali kažem, znaju li uopće ljudi što znači raditi sa osobama rizičnog ponašanja? To je problem naše profesije koja je premalo, dakle, i u medijima, dakle, i u senzibiliziranosti javnosti za naš posao. Dakle, javnost zapravo ne zna što mi radimo. Javnost ne zna u koje obitelji rizične mi ulazimo, sa kojim potencijalno opasnim korisnicima se mi susrećemo. Dakle, radi se o jednom vrlo složenom, zahtjevnom, odgovornom poslu. Dakle, u sve to nemamo onaj suport resornog ministarstva koji bi nam bio na usluzi, pa smo dodatno istraumatizirani kada tražimo uslugu ili hitno rješenje neke situacije, na primjer izdvajanje djeteta za smještaj u dom, pa čekamo rješenje takve situacije jedan ili dva mjeseca. Dodatno smo istraumatizirani jednim činovničkim odnosom našeg ministarstva na način kada imamo, na primjer, žalbeni postupak za dječji doplatak ili invalidninu, gdje se čeka i godinu i dvije, u tom periodu korisnik može i umrijeti. Dakle, nemamo... A mi se zapravo uvijek na udaru i... A mi smo i na udaru javnosti, osobito u ovakvim tragičnim slučajevima. U suradnji sa sindikatom zaštitara održani su sastanci u ministarstvu u cilju upoznavanja i rješavanja problema slabe opremljenosti zaštitarskih radnika u centrima za socijalnu skrb te nemogućnost pružanja sigurnosti i zaštite zaposlenika. Resornom ministarstvu je upućen zahtjev za žurnim planom aktivnosti u cilju zaštite i sigurnosti radnika. Tema je bilo predstavljanje akcijskog plana za socijalnu politiku. Osnivanje i Hrvatskog zavoda za socijalnu zaštitu, dakle, koji će biti ustrojen prema županijskim organizacijama, i to znači u prijevodu da nećemo više 82 centra imati kao zasebne jedinice, nego će postojati jedna zasebna jedinica, odnosno jedna javna ustanova koja će se zvati Hrvatski zavod za socijalnu zaštitu, a on će imati svoje područne službe i područne urede u sjedištima županija i u ostalim jedinicama lokalne samouprave gdje je to potrebno. Na taj način očekujemo da ćemo dobiti ujednačeno djelovanje, ujednačeni pristup rada. Paralelno, obiteljske centre izdvajamo iz tih centara za socijalnu skrb, dakle, osnivamo generalni obiteljski centar koji će imati svoje podružnice u svakoj županija i gradu Zagrebu. Je li ovo put kojim se stvari mogu promijeniti? Pitam mog sljedećeg gosta, to je Mato Zovkić, potpredsjednik sindikata socijalne skrbi. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala lijepa. Pa ovako, akcijski plan prije svega shvaćamo kao doista dobru volju i interes da se stvari mijenjaju i pokrenu. Mi smo se u ovom kratkom roku odlučili na zapošljavanje 200 novih stručnih radnika u sam sustav socijalne skrbi. Ima li toliko stručnjaka na tržištu rada za početak? Pa 200, koliko je meni poznato, nema. Sindikat je u Zagrebu organizirao, sada već tradicionalni, seminar aktualnosti u sustavu socijalne skrbi, na kojem je ministar Aladrović predstavio akcijski plan. Osim ministra, na seminaru je bilo još predavača koji su obradili teme koje su važne za sustav.
uključujemo se u rad Nacionalnog vijeća za razvoj socijalnih politika od prve sjednice. Ispred sindikata u radu Nacionalnog vijeća sudjeluje potpredsjednik sindikata Mato Zovkić. Tijekom godine pokrenuto je 417 radnih sporova, od kojih je većina vezana uz isplatu razlike plaće zbog neuvećanja osnovice od 6%. Pokušaj da se sporovi riješe nagodbom nije prihvaćen od strane resornog ministarstva. Nadležnim tijelima upućeno je 25 prijava o nepravilnostima u radu ustanova socijalne skrbi. Preminuo je osnivač i prvi predsjednik našeg sindikata gospodin Rade Golac. Počiva u miru. Početkom godine ponovo smo imali prebrojavanje članstva. Zbog utvrđivanja reprezentativnosti za pregovore sa vladom, pregovori su bili iscrpljujući. Vlada nije bila spremna odustati od svojih uvjeta, jednako kao i sindikati. Vlada Republike Hrvatske ostaje pri svom stajalištu da ne mogu više od 2% povećati osnovicu i da nada za prijevoz bude na 1,20 kune. Sindikati su postavili uvjet da ih sasluša premijer Plenković i pokuša riješiti taj gordijski čvor. U tijeku je novi krug pregovora vlade i sindikata o povećanje osnovice plaće u javnim i državnim službama i naknadi za prijevoz. Na sastanku je petero ministara, a na zahtjev sindikata u pregovore će se uključiti i premijer Andrej Plenković. Podsjetimo, do sada 13 pokušaja pregovora nije urodilo plodom. Sindikati traže povećanje osnovice od 4%, a zadnja ponuda vlade je bila 2%. Nakon sastanka sa premijerom, postignut je dogovor i potpisan temeljni kolektivni ugovor. Paralelno sa pregovorima za TKU, sindikat traži pregovore za naš granski kolektivni ugovor. U svibnju vlada donosi odluku o produženju kolektivnog ugovora, da bi u lipnju donijela odluku o pokretanju pregovora. Novim zahtjevom za pregovorima o povećanju plaće i drugih materijalnih prava sindikati su vladi najavili vruću jesen. Prvu ponudu vlade, sindikat socijalne skrbi, odbio je nakon izjašnjavanja članstva. Na novom sastanku vlade i sindikata, vlada je dala novu ponudu, pa je sindikat socijalne skrbi ponovo proveo izjašnjavanje članstva. Ovog puta članovi su pozitivno ocijenili ponudu vlade. Sindikat socijalne skrbi je sa sindikatima zdravstva i kulture ovog puta preglasao prosvjetne sindikate i potpisan je dodatak 1 temeljnom kolektivnom ugovoru. Vlada je u ožujku donijela odluku o zabrani novog zapošljavanja službenika i namještenika u javnim službama. Sindikat je uputio predsjedniku vlade i resornom ministru zahtjev za izuzimanjem sustava socijalne skrbi od primjene navedene odluke. Vlada je prihvatila zahtjev sindikata te je sustav socijalne skrbi izuzet od primjene odluke. Izvršena je analiza stanja u sustavu putem provedene ankete u našim podružnicama. Anketa nam je dala uvid u stanje u sustavu vezano uz kršenje radnih prava kao što su plaćanje prekovremenog rada, noćni rad, ugovori o radu na određeno radno vrijeme, sudjelovanje sindikalnih povjerenika u radu upravnih vijeća i slično. Rezultati analize prezentirani su resornom ministru. Upućeni su brojni zahtjevi za isplatom prekovremenih sati upravnim vijećima i ravnateljima ustanova, te se u većini ustanova odrađeni prekovremeni sati redovito isplaćuju.
U ustanovama sa kojima nismo uspjeli dogovoriti retroaktivnu isplatu, pokrenuli smo postupak utuživanja za naše članove. Posebno se ističu nepravilnosti u radu i kršenje zakona od strane tri ravnateljice centara za socijalnu skrb, Slavonski Brod, Dubrovnik i Rovinj. Putem e-savjetovanja i brojnih sastanaka sa resornim ministrom vezano uz donošenje izmjena i dopuna Zakona o radu, dali smo niz primjedbi i prijedloga, a inicijativa o zakonskom rješavanju statusa član, nečlan, uvrštena u završni tekst Zakona o radu. Sindikat je osnovao radnu skupinu za primjedbe i prijedloge o paketu zakona koji se tiču sustava socijalne skrbi, a prvenstveno o Zakonu o socijalnoj skrbi. Prijedloge i primjedbe uputili smo na e-savjetovanje. U našem društvu vlada negativna percepcija o uvjetima rada u centrima za socijalnu skrb i o radu zaposlenika u centrima. O toj temi predsjednica je dala opsežan intervju, iz kojeg vam izdvajamo mali dio. Prema podacima ministarstva, na dan 31. prosinca 2021. zaposleno je ukupno 1216 socijalnih radnika, 338 pravnika, 16 upravnih pravnika, 210 psihologa, 14 rehabilitatora i 73 socijalna pedagoga. Socijalnih radnika u centrima za socijalnu skrb ima nedovoljno i rade preko svih propisanih normativa. Nedostaje ih oko 700. Trenutno je u Zavodu za zapošljavanje evidentirano oko 140 socijalnih radnika na cijelom području Hrvatske. Sa druge strane, imamo situaciju da imamo mlade ljude, državljane RH koji su završili socijalni rad na sveučilištu u Mostaru i koji bi željeli raditi u Hrvatskoj, ali im je zbog loših zakonskih rješenja onemogućen ili znatno otežan pristup tržištu rada. Što se tiče plaće socijalnih radnika i drugih stručnih radnika, one ne zaostaju za plaćama srodnih zanimanja u javnim službama. Problem je u nesrazmjeru količine rada i odgovornosti koje na svojim leđima nose zaposlenici centara za socijalnu skrb. Sve što život može, znači, predvidjeti, zamisliti, dolazi ovdje pred nas, da mi raspetljamo. Mi smo sad onaj pekmez koji žena peče, kuha, vrti i prejaka je vatra, pa vam to sad krene van. Znači, to sve nešto bukti, šušti, šljašti i izliječe iz tog lonca. Znači, mi više ne možemo. Mi radimo s ljudima koji su, isključivo s ljudima koji su u patnji, u problemu. Stvorilo se raspoloženje linča koje je, između ostalog, potkrijepljeno i sa pojedinim osobama iz javnog života, udrugama. Ovaj posao radim 28 godina i onda, znate, dođete kući i gledate svoju djecu i stalno mislite, jeste li dobro uradili, jeste li učinili sve što je bilo moguće. Sada imamo trenutno prestrašnu situaciju u praksi gdje kolegice donose odluku o izdvajanju, procjenjuju. Oni su, mi imamo instrumente procjene rizika i tako dalje. Utvrđeno je da ih treba izdvojiti i oni ne mogu im osigurati to mjesto gdje će ih izdvojiti. Nema udomiteljske obitelji koja bi ih mogla primiti. To se mora riješiti. I sad imamo kod druge udomiteljice kojoj je istekla dozvola i koja neće više baviti se udomiteljstvom, a kod nje imamo smještena dva korisnika, odnosno korisnicu i korisnika smještaja, koji su osobe sa invaliditetom, koji nemaju nikoga svoga da bi brinuli o njima i koje mi moramo izmjestiti, naći im neki drugi smještaj do kraja ovog mjeseca, točnije evo još imamo danas i sutra. A gdje će onda ti biti? Ne znam. Ja nemam rješenja. Ja jedino što mogu napraviti sutra doći po njih i odvesti ih u svoju kuću. No, a mi smo svi prenormirani, strašno prenormirani.
Utvrdili smo da nam nedostaje 700 ljudi stručnih u ovom sustavu, 700 ljudi, pa je onda zaposleno kao 100 i nešto, ne znam koliko. A mene zanima, na temelju kojih propisa je to utvrđeno? 4 puta godišnje je naša zakonska obveza obići osobu lišenu poslovne sposobnosti, odnosno štićenika, osobu koja je pod skrbništvom. Ako vi imate 200 korisnika koji su u toj poziciji, puta 4, samo da ne umanjujete, znači 200 puta 4 je 800. Kad povećaju broj dana u godini, možda ćemo stići. Za sad ne stižemo. Dobar dan. Svejedno smo doma. Kako? Malo gleda si utakmice ili sluša muziku. Mogu ovako? Možete, da. Evo ga. Sunce, a šta radi? Sunce se smiješi, Dodi. Bože. Da. Evo, kad budeš loše volje, onda pročitaš ovu poruku. Dobro? Bog, Dodo. Ja osobno jako volim svoj poziv. To je moj životni poziv. Ja volim svoje korisnike. To sigurno, ja nikad neću napraviti. Ajde, onda vajte se govorimo, ali može na 2 mjeseca da se produži samo govor. Dobro. I onda za 2 mjeseca će se nešto dogoditi. Pa vi ste meni i anđeo. Evo, vraćamo se sad s terena. I... Pokrenuta inicijativa za izmjenu pravilnika o napredovanju stručnih radnika u djelatnosti socijalne skrbi. Pravilnik je izmijenjen te je olakšano napredovanje stručnih radnika temeljem novog pravilnika. Nadležnim tijelima upućeno je 48 prijava o nepravilnostima u radu ustanova socijalne skrbi. Pokrenuto 67 sudskih sporova u svezi kršenja prava radnika i mobinga. U Trogiru je održan seminar Aktualnosti u sustavu socijalne skrbi, na kojem je, između ostalog od strane predstavnica resornog ministarstva, izložena reforma sustava socijalne skrbi. Ostale teme bile su o problemima koji tište sustav. Uz redovitu pomoć sredstvima solidarnosti za naše članove u nevolji, sindikat se ove godine uključio u 2 humanitarne akcije. Humanitarna akcija Slavonsko srce za obitelji Ukrajine, kojom smo pomogli ukrajinske izbjeglice koje su boravile u Hrvatskoj, i prikupljanje sredstava za sensornu sobu za djecu sa širokim aspektom autističnih oboljenja iz požeške udruge Mali princ.
1. siječnja stupio je na snagu Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o radu. U tom zakonu su, na prijedlog našeg sindikata, bili uvršteni članci koji reguliraju status član, nečlan. Smatrali smo da je to potrebno da bi se napravila razlika između radnika koji participiraju u borbi za poboljšanje statusa zaposlenika od onih koji samo konzumiraju plodove našeg rada. Međutim, neke udruge podnijele su Ustavnom sudu zahtjev za ocjenom ustavnosti članaka koji reguliraju tu materiju. Ustavni sud je donio odluku da se ukidaju članci koji se odnose na navedeno. Nakon još jednih iscrpljujućih pregovora vezanih uz povećanje osnovice i regresa te izjašnjavanja članstva, potpisali smo dodatak 2 temeljnog kolektivnog ugovora. Potpisan je memorandum o razumijevanju Vlade RH i reprezentativnih sindikata, te je Vlada RH donijela odluku o isplati privremenog dodatka na plaću državnim službenicima i namještenicima, te službenicima i namještenicima u javnim službama. Problem je nastao nakon tumačenja Ministarstva pravosuđa i uprave da se odluka ne odnosi na ustanove socijalne skrbi kojima je osnivač jedinica lokalne ili područne samouprave, a to su prvenstveno domovi za starije i nemoćne. Iz istog razloga, prilikom prebrojavanja članstva za utvrđivanje reprezentativnosti odbijeno nam je skoro 2000 članova. Uputili smo niz dopisa premijeru i resornom ministru, održali nekoliko sastanaka nakon čega je resorno ministarstvo donijelo naputak da se odluka odnosi i na ove ustanove socijalne skrbi, te je upućen naputak o obračunu privremenog dodatka. Jedan po jedan predstavnici 11 sindikata javnih službi došli su na sastanak čuti vladinu ponudu. Svoje zahtjeve jasno su rekli prije 10 dana. Plaća u javnim službama zaostaje 14,5% u odnosu na plaću u privredi i mislimo da su zahtjevi zaista realni. Nakon 2 sata razgovora dogovora nije bilo. Vlada nudi povećanje osnovice plaća za listopad do 3%, te od veljače 2024. primjenom novog zakona o plaćama rast koeficijenata u prosjeku za 14%. Nadalje, vlada bi povećala božićnicu na 300 eura i prvi put isplatila uskrsnicu od 70 eura. No sindikati žele veći rast osnovice. Na jesen su opet otvoreni pregovori sa vladom, koji su rezultirali povećanjem koeficijenta, većom božićnicom i po prvi puta u povijesti dogovorena je uskrsnica. Uskrsnica kao novo materijalno pravo, ideja je našeg sindikata. Nakon uspješnih pregovora potpisan je dodatak 3 temeljnog kolektivnog ugovora. Sindikati već na plaćama za listopad ispregovarali 5% veću osnovicu plaća, umjesto 3 koliko je na početku vlada nudila, rast božićnice s 232 na 300 eura i novo materijalno pravo, uskrsnicu u iznosu od 100 eura. U kako ga nazivaju drugom dijelu slijedi uredba o koeficijentima kojom bi plaće trebale rasti u prosjeku za još 12%. Dogodio se presedan pa se opet mora pregovarati o TK-u. Sindikat KBC Zagreb više nije reprezentativan, već je to postao sindikat zajedno iz djelatnosti zdravstva. Prvog siječnja 2023. S radom su otpočeli Hrvatski zavod za socijalni rad i obiteljski centar koji je izdvojen iz zavoda. Uputili smo niz primjedbi na prijedloge pravilnika o radu i pravilnika o unutarnjem ustroju i sistematizaciji. Riješili smo problem krivog obračuna instituta pripravnosti. Riješili smo i problem nepravilnosti pri obračunu privremenog dodatka, odnosno neisplate istog. Krajem rujna psihologinja Valerija Kanđera iz područnog ureda Novi Zagreb, nakon što je iscrpila sve redovne puteve za smještaj malodobnog djeteta u primjerenu ustanovu, objavila je na svom Facebook profilu poziv za pomoć tom djetetu. Dijete je vrlo brzo, intervencijom ministarstva, smješteno u ustanovu. Gospođa Kanđera je postala problematična zaposlenica za ministarstvo koje šalje inspekcijski nadzor i gospođa Kanđera dobiva opomenu pred otkaz. Isti dan čim je buknula afera, sindikat je gospođi Kanđera, koja je naša članica, ponudio zaštitu i osigurao odvjetnika.
Svakako da je zastrašivanje i ušutkivanje dok problemi realno postoje, umjesto da pričamo o problemima, ministarstvo šalje inspekcije. Jedna Facebook objava najedanput je bura strka u ministarstvu i naravno to sve proizvede i niz nekakvih neprimjerenih, nekorektnih pa i zabrinjavajućih postupaka ministarstva. Nisu samo djelatnici nepoželjne osobe u sustavu, postoje i ravnatelji koji zauzimaju mjesto nekome tko je po volji vlasti, pa ih treba smijeniti. Izbor novog ravnatelja Doma za starije Dubrovnik posljednjih dana izaziva buru u javnosti, prije svega zbog izmjena u zakonu prema kojima buduća čelna osoba ne mora imati iskustva u socijalnoj skrbi, ali i kuloarskih priča kako se već neko vrijeme zna tko će to biti, bez obzira na natječaj. Tim povodom oglasio se i sindikat zaposlenih u socijalnoj skrbi. Da, ovo je jedan tipičan primjer kadroviranja u sustavu socijalne skrbi. Nas posebno zabrinjava činjenica, ovo što ste vi rekli, da sa novim zakonom o socijalnoj skrbi za mjesto ravnatelja više nije potreban kao uvjet staž u sustavu socijalne skrbi. Dakle, mogu se javiti ljudi različitih struka koji nikad nisu kročili u ustanovu socijalne skrbi i time zapravo sustav postaje poligon za uhljebljivanje kadrova lokalnih moćnika, jel? Održali smo niz sastanaka sa resornim ministarstvom i uputili niz dopisa nadležnim službama u cilju rješavanja problema sa kojima se radnici u sustavu svakodnevno susreću u svom radu. Ne, nije pred raspadom. Dopis FINE. Molimo provjerite otvorena radna mjesta u vašoj instituciji te u slučaju da ista sadržavaju propisana radna mjesta s popisa. Ista je potrebno ugasiti. Odgovor sindikata. Predlažemo da se zbog očiglednog neznanja ili bahatosti i nezakonitih uputa ugasi radno mjesto zaposlenice FINE. Pokrenuta je inicijativa za izbor predstavnika radnika u Upravno vijeće Hrvatskog zavoda za socijalni rad te su provedeni izbori i lista našeg sindikata dobila je većinu glasova svih zaposlenika zavoda. Za predstavnika radnika izabrana je naša članica Valerija Kanđera koja vam poručuje. Sasvim neplanski i iznenadno našla sam se u ulozi predstavnice radnika u Upravnom vijeću Hrvatskog zavoda za socijalni rad. Svjesna sam da u sastavu Upravnog vijeća u kojem je radnik tek jedan kotačić neću imati ulogu jezičca na vagi, no poput kamenčića u cipeli inzistirat ću na tome da se glas, interesi i potrebe radnika čuju i uvažavaju. Svima vam od srca zahvaljujem na iskazanoj podršci i povjerenju. Sindikat od prve sjednice 11. lipnja 2021. godine aktivno sudjeluje u radu u Nacionalnog vijeća za razvoj socijalnih politika. Gospodin Mato Zovkić je ispred sindikata član Nacionalnog vijeća i jedan je od rijetkih koji nije propustio niti jednu sjednicu vijeća. Središnji odbor donio je odluku o pristupu sindikata u Maticu hrvatskih sindikata. 2023. održana su dva seminara aktualnosti u sustavu socijalne skrbi. Prvi u lipnju u Trogiru i drugi u studenom u Zagrebu. Svi sudionici seminara bili su jako zadovoljni sa obrađenim temama i informacijama koje su dobili na seminarima. Ministar Piletić pozvao je sindikate na pregovore za novi temeljni kolektivni ugovor i savjetovanje oko uredbe o koeficijentima za javne službe. Kolike će biti nove uvećane plaće državnih javnih službenika još će se pregovarati. Glavna stavka je uredba o koeficijentima. Uredba još
nije gotova. Načelno velik dio koeficijenta koji je bio u javnosti se podudara s onim što smo razgovarali sa sindikatima. Da su moguće korekcije od onoga što smo za sad vidjeli u javnosti? Gledajte, ne previše. Ministar objašnjava da je za ta povećanja predviđeno 850 milijuna eura i u tom se okviru mora i ostati. Iako su neki sektori već pokazali nezadovoljstvo, sindikati su se složili da će čekati cjelovitu uredbu, a obećano im je da će ju dobiti do 22. siječnja. Nove uredbe moraju biti usklađene i prihvaćene do kraja veljače kako bi se primijenile na plaćama za ožujak koje će se isplatiti u travnju. Poruka Skupštini sindikata zaposlenika u djelatnosti socijalne skrbi Hrvatske. Draga Jadranka, kolegice i kolege, kada jedan sindikat kontinuirano djeluje toliko godina kao vaš, to nije samo pokazatelj prijeke potrebe za njegovim postojanjem, već i njegovog iznimnog uspjeha uslijed jasne vizije i odlučne organizacije. Mnogi sindikati su se u tom periodu osnivali, kratko djelovali pa zatvarali vrata jer nisu poput vas ustrajali u svojim ciljevima. Predani rad kojim preko 33 godine unapređujete prava radnika u sustavu socijalne skrbi te posredno time i svih radnika javnih službi, zaslužuje veliko poštovanje. Nikada niste šutjeli o nepravdama koje pogađaju radnike, te ste svim raspoloživim sredstvima stajali u obrani njihovih prava i dostojanstva. Znamo s kojim poteškoćama rade ljudi u djelatnosti socijalne skrbi, to je poziv radi kojeg tuđu dobrobit stavljate ispred svoje, svog fizičkog i psihičkog zdravlja, ali kad znate da uz sebe imate jak sindikat, dobivate snagu i sami. Odlučni članovi koji ne ustupaju pred izazovima, s čvrstim vodstvom sindikata, recept su za uspjeh koji ste vi odavno otkrili i nemojte ga mijenjati. Posebna nam je radost što ste se krajem prošle godine odlučili vratiti u maticu, jer se perspektivama iz područja socijalne skrbi radu matice dodao još jedan segment koji zaokružuje sliku sustava javnih službi. Također, vaša iskustva iz sindikalnog rada, preko platforme Matice, doprinijet će donošenju inovativnih rješenja za poboljšanje statusa zaposlenika i funkcioniranje javnih i državnih službi u cjelini. Vizija koju ste imali prilikom osnivanja Matice sada može biti nastavljena. Čestitamo vam na dugogodišnjem uspjehu te se veselimo budućim zajedničkim promišljanjima, pregovorima, kampanjama, a ako ne ide mirnim putem, onda i zajedničkim marširanjima s transparentima na kiši. Uz srdačne pozdrave, Sanja Šprem, predsjednica Matice hrvatskih sindikata, i Mirela Bojić, glavna tajnica Matice hrvatskih sindikata. 15. siječnja ove godine dobili smo od Državnog zavoda za statistiku popis svih naših podružnica. Ovaj mandat završavamo sa 185 registriranih podružnica.